Nakon prvih višestranačkih izbora, Hrvati su se osjetili slobodnima. Prva i najvažnija zadaća nove demokratske vlasti u Hrvatskoj, po mome osobnom osvjedočenju, morala bi biti stvaranje svih duhovnih, materijalnih, pravnih pretpostavki za osjećaj pravne, građanske i nacionalne sigurnosti svih njezinih građana, za mir i povjerenje među njima. Toga 30. svibnja kao da su ispunjeni tisućljetni snovi bezbroja hrvatskih domoljuba. Iz mnogih zakutaka izvučene su stare hrvatske trobojnice bez petokrake, jer hrvatski barjak zavihorio je nesputan ideologijskom tamnicom. Još značajnijom se činila spoznaja kako će od toga trenutka hrvatski čovjek sam krojiti svoju sudbinu na putu u budućnost. Već 25. srpnja te 1990. godine Hrvatski sabor mijenja ime naše domovine u Republika Hrvatska, bez onog nevoljenog i olovnog socijalistička. A hrvatski barjak, umjesto petokrake zvijezde, ponosno leprša s povijesnim šahovskim štitom srebrno-crvenih polja. No, ne želi sva Hrvatska takve promjene. Izglasavanja spomenutih ustavnih promjena, pripadnici lijevih komunističko-socijalističkih stranaka napuštaju sabornicu. Drugi blok srpskih zastupnika već tada napušta Hrvatski sabor jer oslobođenje Hrvata za njih znači nestanak privilegija. Sat i pol prije plana Ministarstva unutrašnjih poslova Plitvice su oslobođenje od takozvanih specijalnih odreda Martićeve milicije iz Knina. Zastava sa 4S koja se vijorila ovdje na ulazu u Plitvice, jutros rano oko 4 sata zamijenjena je hrvatskom državnom zastavom.